Bogata sportska infrastruktura, velik broj sportaša, razvijen sport mladih i sportska rekreacija, školski i studentski sport. Sve su to dobre strane varaždinskog sporta. Infrastruktura uključuje 56 objekata i 50 dječjih igrališta koje koristi gotovo 8000 sportaša. Dosta objekata zahtjeva sanaciju, prvenstveno energetsku obnovu. Također u zimskim mjesecima javlja se nedostatak prostora, a nedostaju i univerzalna sportska ambulanta te stručne osobe za rad sa sportašima s invaliditetom. Sve je to determinirano istraživanjem. Poboljšati infrastrukturu, povećati razinu financiranja, poticati izvrsnost, ali i što više građana na redovito bavljenje sportom, stoga su glavni ciljevi strategije. Grad Varaždin sportski diše. Međutim, ono što je problem, to je da su svi, a to je svugdje problem, znači energetska učinkovitost sportskih objekata je niska, znači oni u stvari jako puno troše. Zato bi trebalo i zato je napravljen jedan od prioritetnih ciljeva da se podigne modernizacijom i energetskom učinkovitosti kvaliteta tih objekata. Drugo je da se malo bolje organizira način korištenja u zimskim mjesecima, da se to iskoordinira bolje sa školama, sa klubovima, sa rekreativcima i da se pojača zdravstvena skrb o samim sportašima i rekreativcima. Po broju sportaša i sportskih objekata Varaždin prednjači u Hrvatskoj, ako se uzme u obzir broj stanovnika u ovom kraju, pohvalio se prvi čovjek grada. Varaždin ima jako puno sportaša, bilo natjecateljskog sportu, bilo rekreativno, ima jako puno klubova i naravno većina je usmjerena prema gradskom proračunu, još uvijek udio privatnih donacija ili sponzorstva je nizak. Drugo važno, dakle, to su nekakvi strateški ciljevi i vizije. Tu smo se dakle postavili da otprilike sa 30% danas aktivnih sportaša, natjecatelja i rekreativaca dođemo na 35%. Da se još obnove do kraja svi objekti. Ovih 4 godine smo puno toga obnovili, ali da još obnovimo. I dakle da se sagrade još neki objekti koji danas nedostaju. I treće, naravno, ova strategija, velim, čeka se jako dugo. Konačno smo je napravili, je i osnova za dobivanje europskih fondova. Dakle, vi ne možete se prijaviti sad kad uđemo i tu mehanizam na fondova ako nemate strateške dokumente. Masovnost i svestranost u najkraćim crtama opisuju varaždinski sport, jer zajednica sportskih udruga grada Varaždina u svom članstvu ima 124 udruge, čiji se članovi bave s 47 različitih sportova. Ovo isto pokazuje da nema malih i velikih sportova. Dakle, imate sportove koji su bazični u Varaždinu, sigurno, dakle, rukomet, nogomet, atletika, hrvanje, ne znam, druge sportove, sad da se neko naljuti ako je nisam rekao. Dakle, to su sigurno sportovi u kojima Varaždinci postižu dugo godina dobre rezultate i njih treba naravno dalje kao takve držati i treba ih pomagati. Međutim, imate jako puno sportova koji obuhvaćaju i puno djece i športskog podmlatka, ima dobre trenere, ali ovoga možda nisu toliko, ne znam, u ovom trenutku razvikani ili ne znam, ne izazivaju pozornost javnosti, kao recimo kuglanje, evo da spomenem, ili neki drugi sportovi, koji sigurno jednako tako obuhvaćaju puno djece, puno mladih ljudi. Za nas je najbitnije da se ljudi bave sportom. Ono što ćemo definitivno još sad morati pojačati, to je sport invalida, sport umirovljenika. Dakle, vidite da oni imaju svoje igre. Evo sad već i samci imaju svoje sportske igre. Dakle, treba ići upravo prema tim ciljanim skupinama, možda ranjivim skupinama ili onim skupinama koje same teško mogu doći do športskih objekata. Čehok je dodao kako isključivo gradski proračun dugoročno ne može financirati varaždinski sport, stoga se potrebno sve više okrenuti privatnim izvorima financiranja. Prije izrade strategije provedeno je savjetovanje sa zainteresiranom javnošću koja, čulo se, nije imala primjedbe. Strategija će u utorak biti predstavljena i gradskim vijećnicima.